ovog kraja apel svima da dođu i brane svoja ognjišta. I iz rame javljaju da muslimanske snage topništvom napadaju i ovo područje. Muslimanske snage su jutros napale i crte obrane hrvatskih postrojbi u Novom Travniku i Vitezu. Nakon žestokih jednosatnih borbi, svi napadaji su odbijeni. Tomislavgrad su danas dopremljena izmasakrirana tijela civila i pripadnika HVO-a koje su muslimanske snage ubijale nakon zauzimanja Doljana. Jučer smo pokazali zlodjela nad nedužnim civilima, ali ono što su muslimanske postrojbe učinile nad zarobljenim hrvatskim bojovnicima u Doljanima prelazi sve oblike viđenog i snimljenog, odnosno civilizacijskog kad se radi o ratnim zarobljenicima. Evo što nam je kazao i pokazao Ivan Handabak. I sada ću da vam pokažem ovdje jedan mladi vojnik kako su mu Alijini bojovnici oči izvadili. Čovjeku su oči vadili. On je bio zarobljen, onda su ga mučili. Možete svijetu pokazati šta je se desilo. Preživjeli svjedoci zločina kažu da je vođa Izetbegovićevih krvnika u Doljanima bio Bećir Behram, nastavnik iz Jablanice. Masakre su, prema pričanju svjedoka, činili Jamir Spahić i Hazim Krnić. Napomenimo još jednom da još nitko nije ušao u samo hrvatsko selo Doljane, gdje svjedoci tvrde da ima mnogo desetina izmasakriranih. Prilikom današnje identifikacije ubijenih u Tomislavgradu su bili i predstavnici Evropske zajednice i Međunarodnog crvenog križa. Muslimanske postrojbe napadaju danas i područje Zavidovića i Žepča. Ovo su prvi snimci sa Zavidovićke bojišnice koje je danas donijela kao prva ekipa, naša ekipa HTV-a. Muslimanske postrojbe danas su topnički tukli iz Zavidovića katoličku crkvu u selu Osov, koja danas obilježava inače patron župe. Postrojbe HVO-a međutim uzvraćaju i dalje napreduju prema Zavidovićima gdje je zatočeno 2000 Hrvata. Branitelji HVO-a nakon zauzimanja Dubravice pred samim Zavidovićima kažu: mislim da je situacija trenutno dobra, našu korist, da smo odbili prije sat jedan napad mudžahedina, krenuli oko 150 iz pravca Zavića tu. Mi smo ovdje, držimo se, u naredni dan, dva, mislimo ući u Zavić i uzeti našu vjeru s onom što nama i pripada od uvijek. Jake topničke napadaje muslimanske postrojbe izvršile su i na Papratnicu, ključnu kvotu sa koje se kontrolira Žepče. Izuzev što su palili šume da bi istjerali branitelje HVO-a sa crta obrana, ništa drugo nisu mogli, niti naravno učinili. Žepačka 111. brigada HVO-a i danas je odbila sve napadaje. Gornji Vakuf nije pao u muslimanske ruke. Naprotiv, danas su postrojbe Hrvatskog vijeća obrane u protunapadu proširile slobodni teritoriji, a borbe još traju na području od Mačkovca i Partizanskog groblja do Podovaje Vaganca. Kote Crni Vrh i Dobrošin čvrsto drži Hrvatsko vijeće obrane. Ni Žepče nije bilo pošteđeno muslimanskih napada. Hrabri branitelji Žepča, 111. brigada Hrvatskog vijeća obrane, opet je odbila napade muslimana kod Gornje Papratnice, kao i njihov udar na Dubravice na domak Zavidovića. U nemoći muslimanska vojska pali šume, ali položaji ostaju isti. Novotravnička brigada Hrvatskog vijeća obrane predvidjela je muslimansku ofenzivu na Subiće i uspješno ju odbila, a postrojbe HVO-a napreduju prema Doljanima, gdje je nedavno muslimanska vojska učinila masakr nad Hrvatima civilima. To je potvrđeno i danas u Tomislavgradu, gdje je uz nazočnost UNPROFOR-a i europromatrača izvršena identifikacija 19 izmasakriranih tijela. Osnovni uzrok je rat, kako on kaže. Ali su neki ljudi ubijeni evidentno iz blizine, on misli da su neka tijela od granata, minobacača stradala i mučenja i tako. Kako da ste sudjelovali ovdje sa ovom mješovitom komisijom, liječničkom, stručnom u ovim pretragama? Što vi možete kazati? Pa evidentno je iz ovoga što sada znamo, a više ćemo znati kad tijela budu obrađene na sudskoj patologiji u Splitu, da se dogodio zapravo zločin masakr nad ljudima iz Doljana, uglavnom iz Doljana, iz njihovih zaseoka koji su bježali radi muslimanskom agresijom naletima na selo. Večera smo dobili informaciju da su vojnici Hrvatskog vijeća obrane pronašli u brdima kod Doljana još 3 masakrirana civila i 2 vojnika HVO-a. Strahuje se da u samom selu, gdje još nisu stigle ni postrojbe HVO-a, ni UNPROFOR, niti međunarodne humanitarne organizacije, ima na desetke ubijenih, kako to svjedoče očevici prognanici. Hrvatsko selo Doljan je od noćas ponovo slobodno. Širokobriješke bojne, Poskok, zatim Kaženička i Treća, munjevito izvedenom akcijom natjerali su muslimanske snage u bijeg, glavom bez obzira kako se to kaže.
U Doljanima je nažalost zauvijek ostalo, koliko se do sada zna, 34 Hrvata, mahom civila, koje su Izetbegovićevi zločinci izmasakrirali. U samom selu Doljanima nađeno je danas 6 ubijenih civila, ali pouzdano se zna da u selu Stupari, koje se upravo čisti od muslimanskih snaga, ima još ubijenih staraca, o čemu svjedoči i mjesni župnik crkve u Doljanima. Stari bolesni Martin, Pava, neka civilala u crkvi, starija cura, jedna stara baka, Ruža, Čolička, muža ide sa 2 štapa, kuka kraj nje. To znamo sigurno da sa šta ćemo još naći, ne znam. Svi ubijeni preveženi su u Tomislavgrad, gdje u nazočnosti i Međunarodnog crvenog križa i evropskih promatrača medicinske ekipe vrše popise neviđenih mučenja. U Doljanima jutros evo branitelji uzimaju predah nakon silovitih borbi. Došlo dosta ljudi iz Njemačke da se raspitaju za svoje. Nažalost, više od 200 civila Izetbegovićeva vojska je odvela u zatočeništvo prema Jablanici. 6 ih je nestalo. Iz naše obitelji? Da. 2 sestre, 2 tetke i 1 starija baba. Uz cestu se vidi kako je bezglavo bježala muslimanska vojska, nemajući kada ni odijela uzeti, a već su i rovove iskopali, misleći da će ovdje ostati vječno. Ovo je Valinski šev koji su ostavili, nisu ga imali kad staviti ni na glavu kad su bježali. Svuda razbacane konzerve od humanitarne pomoći. Jasno je zašto Izetbegoviću i dalje treba pomoć svijeta u hrani da bi ratovao. Evo, hrvatska zastava ponovo se vijori u hrvatskim Doljanima na katoličkoj crkvi, koji su također prije nekoliko dana muslimanske postrojbe bile zauzele i naravno po svom običaju temeljito opljačkali. A onaj dim tamo na brdu što se vidi, to je brdo Prisvir, jedna strateški značajna kota oko koje se još vode borbe. Vojnici svi u bolu za izgubljenim pučanstvom, ali odlučni da nastave dalje, pa na pitanje što sada odgovaraju kratko. Ostava preko Orlanca. Postrojbe HVA su u snažnom kontraudaru vratile noćas i danas i sve izgubljene položaje oko i u Gornjem Vakufu, zauzevši neke nove. Crte obrane su u potpunosti učvršćene, priopćavaju iz glavnog stožera. Za izuzetnu hrabrost i odlučnost u oslobađanju Doljana, predstojnik odjela obrane Bruno Stojić pohvalio je brigadu Mario Hrga Čikota iz Širokog i kažnjeničku bojnu također iz Širokog. Brigada Stjepan Radić iz Ljubuškog i satnija Srećka Nikića iz Gruda pohvaljena je za uspješnu obranu Gornjeg Vakufa i okolnih sela. Inače, jedan dio izvučenog pučanstva iz Gornjeg Vakufa danas se vraća u svoja sela, jer postrojbe HVA čvrsto drže kote, Crni Vrh, Zgone i od danas i kotu Pomen.